uz koje vulkane je najveća gustoća naseljenosti. Prema web stranici volcano.si.edu, broj ljudi koji žive u blizini vulkana ima jasne implikacije vulkanske opasnosti, a skupovi podataka o stanovništvu pomažu procjeni vulkanskog rizika. Podaci uzimaju u obzir gustoće naseljenosti na vulkanskim poljima s velikim brojem otvora na širokim područjima, oceanskim štitastim vulkanima s velikim otiscima i velikim silicijevim kalderama. Stanovništvo u krugu od 5 km. Michoacán, Guanajuato, Meksiko, preko 5 milijuna ljudi. Vulkanska grupa Tatun, Tajvan, preko 5 milijuna ljudi. Campi Flegrei, Italija, preko 2 milijuna ljudi. Ilopango, El Salvador, preko 2 milijuna ljudi. Vulkansko polje Hainan, Kina, više od 1,5 milijuna ljudi. Vulkansko polje San Pablo, Filipini, preko 1 milijun ljudi. Vulkanski greben Gehama, Armenija, preko 1 milijun ljudi. Vulkanski kompleks Dieng, Indonezija, preko 1 milijun ljudi. Auckland, vulkansko polje, Novi Zeland, preko 1 milijun ljudi. Ovo su ljudski životi. S obzirom na to da krajem 2024. godine naš planet ulazi u aktivnu fazu ciklusa klimatskih katastrofa svakih 12.000 godina, prije nego što bude prekasno, moramo reći svim ljudima o klimatskom problemu i stvoriti zahtjev za ujedinjenje znanstvenika iz cijeloga svijeta. Za hitno rješavanje klimatskih problema potrebno je stvoriti jedinstveni znanstveni centar.